Srdačno vas pozdravljam na početku naše prve tribine u trećoj sezoni. Ovo nam je evo treća godina otkako je tribina Humac. Hvala dragome Bogu što nam je podario ovo vrijeme. Hvala vama što svojom prisutnošću želite da mi još rastemo i napredujemo. Neću puno duljiti, zahvalio bih samo na početku našim sestrama Ramljak, vama dobro poznatima, koje će večeras biti zadužene za glazbeni dio ove večeri. I evo, odmah da prijeđemo na stvar, večerašnja tema, jesmo li izgubili nadu? Naš večerašnji gost, predavač, župni vikar u Mostaru, vama dobro poznat, duhovni asistent Frame i FSR-a. Molim da jednim pljeskom pozdravite fra Antonija Šakota. Hvala se, Marija. Zahvaljujem. Dobro, ovako je. Dobro. Zahvaljujem fra Mariju na pozivu. Drago mi je da sam večera s vama i drago mi je vidjeti neka lica koja već od prije poznajem. Naravno, evo, zahvali odmah našoj Dariji. Ne znam, kažu da anđeoski pjev je nešto čudesno, pa ne znam kako tek ti anđeli pjevaju ako Darija ovako pjeva. Pozdravljam osobito evo, fratre, novake, ne znam šta je ovo običaj ovako na Huncu da puno fratara bude, obično u nas u Mostaru kad jedan svi se maknu, onda malo dok razbiju, da ti razbiju, najgore ti je pred fratrima pričat, što ti je Bože sačuva. Dobro, sve vas od srca pozdravljam, naravno i Framaše, evo lica već neka poznajem. Tema večeras malo teška. Ja bih više volio da je pred vama neki svetac da vam priča o ovoj temi. Jer jedini ljudi koji mogu o ovoj temi pričati su sveci. A sveci pričaju svojim životom. I zapravo, ako uspijemo večeras život svetaca sebi predočiti i da nam životi tih istih svetaca postanu misao vodilja, da nam postanu uistinu nadahnuće svakodnevno, onda možemo govoriti o nekom uspjehu. Prije samog početka ja ću se držati nekakve tradicije. Inače, kad se govori o nadi, postoji jedna antologijska, dakle, svi je pričaju, svi je već znaju, svi je svakome pripisuju, ne zna se točno je li legenda ili je po istinitom događaju, ali evo, bio mali sjemeništarac, treći, četvrti razred, šta li je već bio, ne znam, nija, tako. Uči dijete, sprema se 17-18 godina i došla kriza. Kada vidi se ono po njemu, jel, ne ide to više kako je išlo, pa se povuče, pa ne zna šta će sa sobom. A ko će primijetiti krizu nego majka, jel, majka to odmah skonta ako nešto sa sinom nije dobro. I ajde, zaputi se majka u sjemenište u Visoko i ode odmah do odgojitelja. Kaže, pa ujače, ima li za mog malog ikakve nade? Kaže, moja gospođo, bilo bi nade da nije nade. Dobro. Kao što rekoh, tema vrlo delikatna. I već je fra Marin u nekim svojim najavama, jutro sam ga slušao na radiju, malo dok sam listao Facebook stranicu, već je otprilike dao jedan smjer kojim bi trebalo ići. Dakle, nada u smislu beznađa, u smislu pesimizma, u smislu, evo, kako si ono spomenuo, nekakvih ištela na faksu i ne znam nija, zapošljavanja podobnih, a nesposobnih, i onda zapravo takav sustav u kojem živimo u nama budi beznađe, zbog tog istog sustava neki odlučuju i otići, a ne ostati, zbog tog istog sustava nekom se više i ne da živjeti, neku ne vidi nikakav smisao života, evo, mladi čovjek ne vidi smisao studiranja i tako dalje. S druge strane, isto kad smo već kod mladih, kod studiranja, postoji, evo, kako sam u Mostaru, pa vidim taj fenomen, postoji jedan fenomen Blejićeve Goldena i Pinka. Dakle, vjerovali ili ne, ja kad god dođem na filozofski fakultet, knjižnica prazna. A bar onako zdravorazumski
gledajući, ako bi gdje trebala knjižnica biti puna, trebala bi biti puna na filozofskom fakultetu. Ja, obično čovjek ima sliku nekakvu u glavi da ti ljudi koji su na filozofskom, da bi malo više trebali čitati, da bi trebali malo više biti znati želji. Tko je to u nama ubio znati želji? Zašto se u nama, evo, pojavljuje nešto što bi ja nazvao minimalizam? Ne da mi se seminar napisat, pa mi treba neko seminar napisat, pa mi neko treba diplomski napisat, pa kad ga napišem, onda ga copy-pastam. Bio sam ja i na nekim promocijama diplomskih radova i znam o čemu pričam. I ne mogu vjerovati, ne mogu vjerovati da netko sebi kao student dopusti da svoj diplomski rad na koji treba biti ponosan čitav život copy-pasta. Pa je li to strašno? Tako da, tema je vrlo šarolika. Mi možemo otići u milijun nekih stvarnosti, pesimizma, optimizma. Ja u to večeras ne bih ulazio, jer Papa Franjo kaže da nada kršćanska nije optimizam. Kršćanska nada je puno više od optimizma. Pitanje optimizma, pesimizma, više jedno psihološko pitanje koje bi ja možda prepustio nekim stručnjacima za psihologiju. Ja u to večeras ne bih ulazio. Ja bih se želio baviti pitanjem kršćanske nade. One iste nade kako je nalazimo u našoj novozavjetnoj objavi, kako je nalazimo u Novom Zavjetu. Osobito ću se osvrnuti na spise Svetog Pavla. To će nam biti početak. Pa da vidimo kakva je to bila kršćanska svijest i šta je ta nada predstavljala prvim naraštajima. Šta bi ta nada trebala predstavljati nama danas? I ako ćemo već proširiti ova neka pitanja, ja bih ih zaoštrio u jednoj još radikalnijoj mjeri. Mi imamo danas pojavu, osobito u zapadnom svijetu, sve više rastećeg ateizma. U kojem smislu? U onom smislu ne znamo, ne vidimo šta će biti poslije. I čim ne vidim, čim ne mogu opipati, to me isto ne treba ni zanimati. Zanima me ono što ja mogu opipati, što ja mogu iskusiti, čime se ja mogu zabaviti. I zapravo time se obzorje nade u našim životima skučava. A ja kao kršćanin, koji odgovor dajem? Koji odgovor ja mogu dati kao kršćanina? Sveti Petar u jednoj od svojih poslanica poziva kršćane da trebaju dati razlog nade koja je u nama. Razlog nade koja je u nama. Što je nada za mene i za tebe? Novi Zavjet je pun nade. Ima jedna knjižica. Zove se Spesauri, u nadi spašeni. To je napisao Papa Benedikt XVI. Ja sam kao student njegove spise gutao. I usudio bi se reći da je ovaj spis možda najbolji, najdublji spis koji on kao Papa napisao. Upravo o nadi. Ovo se pročita za 2 sata. Ako ikad naiđete na ovo djelce, toplo vam preporučujem. Ja ću se danas u nekim točkama i na njega osvrnuti. To za domaću zadaću da imate negdje u glavi. Obično ta enciklika papina počinje, odnosno naslovljena je prvim riječima, kako ona počinje. I ova enciklika počinje riječima u nadi smo spašeni. U nadi smo spašeni. Sveti Pavao poslanica Rimljanima. Ta nada o kojoj smo mi večeras pozvani govoriti, ni manje, ni više nego naše spasenje. Čovječe, koji šok. Koji šok. Ta nada koju mi tek promatramo kao nešto što nas tek čeka, kao nešto što je negdje daleko u nekoj budućnosti, možda nekom i na sudnjem danu, Sveti Pavao kaže da je u njoj spasenje. Na drugim mjestima Pavao će kazati Efežanima, Solunjanima, prije spoznanja Isusa Krista bili ste bez nade. Živjeli ste kao neznabošci. Prije susreta s Isusom Kristom niste imali nikakve nade u sebi. Jesmo li već sada na početku svjesni da je svaki naš govor o nadi, i ako hoćemo, kriza nade,
Vjerujem da ćete se složiti sa mnom da možda živimo u vremenu krize nade. Da je zapravo kriza vjere u Boga. Kriza same vjere, kriza samog vjerovanja, kriza samog izlaganja vjere, kriza življenja vjere, koja je došla možda do te mjere da se čovjek sve više razočarava. A sveti Pavao kaže da nada ne razočarava, da nada ne postiđuje. Dalje, u istom tom Novom Zavjetu, govor o nadi, isto je što i govor o vjeri. U poslanici Hebrejima Pavao kaže da je vjera već neko imanje, posjedovanje onoga čemu se nadamo. Uvjerenost u zbiljnosti kojih ne vidimo. Dakle, draga braćo i sestre, govor o nadi, kako su ga doživjeli prvi kršćani, nije nešto što je mimo nas. Nije nešto čemu tek težimo, nego nešto čemu težimo zato što nam je već došlo u susret, zato što smo imali iskustvo. Zato što smo imali iskustvo. I zato sam na početku kazao da o nadi mogu svjedočiti samo sveci. Vidite ovo, ima jedan spis u Novom Zavjetu. Mnogi će se složiti, najljepša Pavlova poslanica. To je poslanica Filemona. To je poslanica, evo. Na jednoj stranici, za minutu se pročita. 24 retka sam. Znači, jedna poglava, 24 retka. Pavel piše Filemonu o njegovom odbjeglom robu, Onezimu. Taj Onezim je bio, dakle, rob. U novozavjetno vrijeme postojalo je robovlasništvo. I čovjek je pobjegao, šta li je tu bilo, ne znam, i otišao kod Pavla. Pavao u zatvoru. Dakle, pazite ovo. Postojao robovlasništvo, postojao sustav robovlasnički. Sustav na razini države po boku, jel? I šta Pavao piše tom Filemonu? Kaže, molim te za svoje dijete koje rodih u okovima, za Onezima, negda tebi nekorisna, a sada i tebi i meni veoma korisna. Šaljem ti ga, njega, srce svoje. I kaže, možda baš zato bi začas odijeljen da ga dobiješ za uvijek. Ne kao roba, nego više od roba, kao brata ljubljenoga, osobito meni, a koliko više tebi, po tijelu i po gospodinu. Smatraš li me dakle drugom? Primi ga kao mene. Primi ga kao mene, kao brata ljubljenoga, njega srce moje. Zamislite vi takvog sustava gdje je sve bilo određeno u kastama, gdje je rob bio doslovno rob u svemu, gdje nije imao prava ni zašto. I gdje se zapravo unutar prve kršćanske zajednice događa revolucija kojem god staležu pripadali, kakve god bile uvjetovanosti svijeta u kojima živimo, a uvjetovanosti svijeta postojale su tada, postoje danas, postojaće sutra. Kršćani svjedoče nadu, bratstva i sestrinstva. Kršćani čine revoluciju koja se događa iznutra. Kršćani se u Pavlovo vrijeme nisu bunili, ali su zbog nade Isusa Krista koja je došla u njihova srca počeli jedni druge smatrati braćom i sestrama. I to je ono što je mijenjalo svijet iznutra. I upravo je ovo iskustvo čudesno.
da ne postoji više, kaže Pavao, rob, slobodnjak, muško, žensko, svi smo jedno u Isusu Kristu. Nada kao solidarnost, nada kao zajedništvo. Jer ono što je mene dotaklo u Isusu Kristu, ne smijem i ne mogu zadržati za sebe, nego sam pozvan to dalje pronositi. Mi smo možda, kad ovo sad pretočimo u ovaj današnji svijet, u naše društvo, u našu crkvu, u naš odnos prema Bogu, u naš dolazak na misu, možda smo mi navikli, možda je u nas to, ajde, idemo nedjeljom, ništa nas ne dotiče, tako me naučilo, tako me odgojilo, idem, sjedam u prvu klupu, ne znam ni ja kako, obavim misu sat vremena i idem dalje. Možda mi u našem životu stvarno imamo tu krizu iskustva Isusa Krista, da nam ovaj govor i nije možda do kraja jasan. Ali onima koji su to istinski doživjeli, on je itekako jasan. Ima jedna svetica, vrlo draga, afrička svetica, imenom Bakita. Jeste čuli za nju? Jeste, ja mislim. Bakita je rođena u Sudanu. Bakita je rođena u Sudanu. Bila je, evo kad smo već kod robova, bila je robkinja. Ona je s 9 godina već bila nekoliko puta prodavana u roblje. Svakodnevno bičevana. Svakodnevno. Do kraja njezinog života ona je na sebi nosila 144 ožiljka. 144 ožiljka. I milost je tako htjela da kao bila prodana u roblje u Italiju, negdje tamo kod Venecije, ako se ne vara. I upravo tu ona susreće Isusa. Ona se susreće s iskustvom Božje ljubavi. Ona se konačno susrela sa živom osobom, sa živim Bogom, sa njegovom ljubavlju kojom je on nju do kraja uzljubio, kojom je on nju do kraja prihvatio. I ona je vidjela da je taj isti gospodin Isus na svom tijelu nosio udarce. I da je taj isti Isus i zbog nje bio bičevan i podnio muku. Ali je nju istu otkupio. I to je u njoj probudilo nadu. Ona je postala svjedok nade. Svjedok nade. Kao časna sestra, dakle, kasnije primila krštenje, krizmala se, pričestila i otišla u samostan. I svjedočila, misionarila, cijelom Italijom, gdje god je mogla. O toj istoj Božjoj ljubavi koja ju je uzljubila. I to je ono što je čudesno u iskustvu Boga. Da postoji mogućnost novoga početka. Da postoji mogućnost ljubavi. Da postoji mogućnost zagrljaja i nježnosti o kojima Papa Franjo tako priča. I da ne postoji stanje u životu koje bi bilo do te mjere fatalno da bi me do kraja odredilo. I to je ono čudesno što se događa u iskustvu Isusa. I to čovjek ne može zadržati za sebe. A zamislite kako čovjeka boli, kako čovjeka boli, kako mene boli, mogu to reći za sebe, strašno me boli, da mi u 2016. godini nominalno nismo robovlasničko društvo, ali jesmo činjenično. Kako boli kad se ženina trudnoća gleda kao katastrofa. Kako to boli? Kud ćeš sad zatrudniti? Kako boli kad je uliven strah u kosti mladim bračnim parovima? Kako to boli? A još više boli da u samoj kršćanskoj zajednici, u zajednici vjernika koja se ovdje okuplja svake nedjelje, to gotovo nitko ne prepoznaje. Kako to boli? Kako to boli kad jedna majka mora raditi 16 sati na dan?
Ni nedjelje ni sveca slobodna. Kako to boli. A još više boli ako ne nalazi utjehu ondje gdje bi je trebala naći. Ako ne nalazi nadu ondje gdje bi je trebala naći. A gdje će naći nadu ako je neće naći ovdje? Mi danas raspravljamo o pobačaju. I sveli smo ga na razinu da ili ne. Ja se nadam da mi jasno znamo artikulirati svoj kršćanski stav, koji je Bogu hvala i znanstveno utemeljen po tom pitanju. Ali, čovjek je čovjek. Čovjekova sloboda je krhka. Čovjekove uvjetovanosti su ogromne. Koliko postoji nas koji ćemo se javiti, majko, djevojko, mužu, zaručniče, mi ćemo pomoći. Mi ćemo pomoći. Mi ćemo pružiti utočište. Mi ćemo uputiti riječ ohrabrenja. Mi ćemo učiniti milosrdno djelo. Ali budi za život. U svakom smislu. U svakom smislu. Ne osuđivački. Nikad osuđivački. Nego upravo u onoj nadi koja nam je darovana. Biti milosrdni Samaritanac. I milijun je takvih stvari. Milijun je takvih stvari u našem društvu. Gdje bismo mi kao zajednica vjernika okupljena oko onoga koji je za nas umro i uskrsnuo, koji se raskomadao za nas, mogli biti svjedoci nade. Može jedna pjesma. Be.
Dobro, evo nastavit ćemo sa drugim dijelom. U drugom dijelu ću pokušati nekako napraviti usporedbu naše nade, kratko samo kroz povijest, sa onim što se događa u suvremenom svijetu. To sam već nekako naznačio. I gdje smo mi tu se možda malo pogubili, ali čini mi se ipak da se negdje vraćamo na pravi put i onda dati neka mjesta, neke prostore gdje mi našu nadu zapravo oživljavamo, gdje je stvaramo, gdje nalazimo nadahnuće za nju. Evo. Postoji nešto, da skratim priču, kroz povijest, dakle, što bi se moglo nazvati, evo ukratko, kritika vjere, kritika Boga, kritika, to u filozofiji se zove kritika metafizike, ne znam ja. To bi bio nekakav obrat koji se dogodio u misli, dakle, nećemo mi više svoje polazište tražiti u onome što je gore, jel, za što mi nismo sigurni da je ni da nije, jel, tako, nego, Bože, neko je se dosjetio, znači sad sam ja taj koji treba biti u središtu. Dogodio je se u jednom trenutku povijesti jedan obrat gdje više nije bio Bog u središtu, nego čovjek. Evo, taj kopernikanski obrat u filozofiji, kako se zove. I naravno, s njim već se pojavilo, dakle, pojavilo nešto što bi se moglo nazvati primat znanosti. Znači, čovjek je, evo, počeo otkrivati znanosti, prirodne znanosti, metodu, iskustvo na razini eksperimenta, dakle, matematika i tako dalje, ono što je mjerljivo, što je opipljivo, dakle, to je nešto na čemu ja trebam graditi svoj život, svoju budućnost i sve ostalo. A ovo što je vjersko, to ćemo nekako gurnuti u drugi plan, jel, to ne znamo šta je, to nam je nejasno, pa neka toga po strani, jel. I onda je zapravo jedini smjer religijski prevladavajući bio takozvani deizam. To bi značilo, znači, Bog, evo, možda je stvorio svijet, stvorio ga je, ali nije se on kasnije više petljao u to, jel. I to je bilo tim znanstvenim krugovima i svijetu prihvatljivo, znači, evo, neka je, ako je, stvorio ga je, ali sad smo mi ti koji dominiramo, koji stvaramo tu nekakvu budućnost, jer biva, pa možda smo svi to nekad i pomislili u svom životu, Bože, nismo te dočekali. Bože, nismo te dočekali. Tražili smo te, ali si zakasnio. Kad smo te trebali, nisi bio s nama. Ja vjerujem osobno da je ovo jedno pitanje koje bi, pa svaki vjernik trebao sebi postaviti. Ja mislim da ne bi smio postojati vjernik koji nije prošao kroz takvu krizu vjere. Bože, gdje si? Bože moj, zašto si me ostavio? Što te nema? Što te nema? Što te nema kad te molim svaki dan, svaku noć? Što te nema u ovoj bijedi, u ovoj patnji, u ovom jadu i tako dalje? Nadam se da smo postavili svi to pitanje. I dobro. Dogodio je se taj primat znanosti. Poslije toga vidlo je se da i tu baš neštima sve i onda je umjesto znanosti upala politika. Politika sa ovim što smo mi, odnosno stariji naraštaj, posebno na ovom prostoru osjetili od 45. pa nadalje. Dakle, primat politike, znači, evo, ne znamo šta ćemo, ajmo sad napraviti, prevrtati sve te neke vrijednosti, napraviti to neko novo društvo u kojima će svima biti dobro i tako dalje. Ovi stariji znaju dobro kako je to završilo u toj želji, evo, po kojoj bi svima bilo dobro. Znamo dobro da mnogima i nije baš tako bilo dobro. Sad možda neka treća epoha već se nazire, čim neki spominjujete neke policijske države, ne znam, ja sad u kontekstu svih ovih zbivanja u svijetu, sijanja straha i tako dalje. Dakle,
nije se uspjelo ni sa jednim, ni sa drugim, neće se uspjeti ni sa trećim, pa i da se neko četvrto pojavi, ni sa tim se neće uspjeti, iz jednostavnog razloga što ne možemo stvari ovoga svijeta promatrati apsolutno, što stvari ovoga svijeta ne možemo promatrati kao božanstvo. Stvarnosti ovoga svijeta nisu Bog i točka. Ne mogu biti Bog. Ne mogu nam dati one Boga. I to je jedan od ključeva i za razumijevanje naše nade. Da budemo svjesni u svijetu u kojem živimo. Da nam ono što je dominantno u ovom svijetu, bila to nekad znanost, pa i danas, ili politika, ili ne znam ja šta će sutra biti ili prekosutra, da to ne mogu biti ciljevi, da to je nešto čime se treba služiti. Jedan je filozof prošlog stoljeća kazao gdje se dogodio najveći, zapravo u čemu se sastoji napredak. Napredak se sastoji u razvoju od praćke do atomske bombe. Mi smo već, evo, atomsku bombu nadišli. Dakle, postoji jedan obzor, postoji jedna stvarnost u kojoj mi kao kršćani možemo biti kvasac svijetu. Baš u tom kontekstu. Da se ne izgubi nešto što će ovi filozofi možda nazvati etikom, moralom, ne znam ni ja čega. Ali mi ćemo ga nazvati nadom, ljubavlju, vjerom, povjerenjem u kontekstu godine milosrđa pa i nježnosti, zajedništva. Kako je svaki od ovih konteksta uzet apsolutno za sebe zapravo rodio pustoš, rodio sebičnost, rodio privatluk, teški privatluk. Da više, to je moje privatno mišljenje što ću sad reći. Dakle, nešto što evo, malo razmišljam sam o tome. Ne govori se ne više osobno pravo, moje pravo kao osobe koje me povredilo, nego privatno pravo. Privatno, postao sam privatnik. Imam svoj svijet, imam svoju ćeliju, ne dam nikom da se metilja u to. Pa je li majke ti, pa ko te je doveo od nas, je sam sebe rodio? Jesi li sam sebe rodio? Gdje je nestao odnos? Gdje je nestao dar? Gdje je nestala svijest da nisi sam od sebe? I u ovom kontekstu još nešto što je vrlo važno, vrlo, vrlo važno za nas kršćane, je pitanje slobode i razuma. Baš ona dva oruđa koja su u prvi plan ovi stavili, koje sam spomenuo malo prije, razum i slobodu. Ali zaboravila se jedna. A toga smo mi jako svjesni. Jer jedino smo mi danas u svijetu koji govorimo o grijehu, o strukturama grijeha. Danas više niko ne želi govoriti o grijehu, o zlu. Uzmite samo pamflete političke, ne znam ja, govore, što rekao ti čovječe Boži, to će biti raj. Nema greške. Ovo ćemo, ono ćemo, ovako ćemo, onako ćemo. Ali, jesmo li mi uopće svjesni naše ograničenosti? Jesmo li mi svjesni naše krhkosti? Isus nikad tako nije govorio. Isus nikad nije davao lažna obećanja. Bio je svjestan te slobode i svjestan da se ta sloboda nekad može izokrenuti, izopačiti. Da mi nekad patimo ne samo zbog vlastitih grijeha, nego patimo zbog nagomilanih grijeha kroz cijelu prošlost. To je ono što se zove struktura grijeha. I mi u takvim okvirima živimo. Mi ćemo se boriti svim silama, onim našim vrijednosnim silama, da svijet učinimo boljim, da sebe oplemenimo, da drugoga oplemenimo. Ali kada umremo mi, bit će još puno onih kojima možda,
koji možda gotovo nikoga neće susresti od ljudi koji će biti u stanju pomoći. Toliko su strukture grijeha uzele maha. Mi kao vjernici toga uistinu trebamo biti svjesni. Ne zato da budemo pesimistični, ne zato da budemo beznadni, nego da postanemo svjesni da je ona sloboda koja je nama darovana, točno ovoj generaciji, sloboda koju mi trebamo izgraditi. Ono što je bilo u prošlosti uvijek može služiti kao putokaz. I ono što je bilo dobro u prošlosti nije garancija da će automatski nama biti dobro. Jer ja se za svoju slobodu, svaki od nas za našu slobodu, se mora izboriti svaki dan. Svaki dan neprestano iznovice ustati, prekrižiti se, zamoliti Isusa da nadahne život moj svakodnevni, sve ono što čini da bude blagoslovljeno, da bude sveto, da bude posvećeno. Svaka generacija, naša generacija, živi u svojim okvirima. Gledajući na prošlost sa zahvalnošću otvorena buduće, ali u konkretnim okvirima sadašnjice. I mi u našoj slobodi trebamo učiniti nešto za trenutak u kojemu živimo. Baš zbog te svijesti krhkosti iste slobode, što nas ne smije uljuljati. Dobro. Sad ćemo u zadnjem dijelu samo spomenuti jedan ključ, vrlo važan za življenje nade. Navodi ga Papa u toj istoj enciklici, a to je molitva. Rekao bi čovjek, evo, idemo, što se nade tiče i za nadu, uzorat cijelu Hercegovinu, pa ćemo zasaditi sve što treba, što će nam dati blagostanje, ali kazah u okvirima kršćanske nade, kreposti nade, ključ je molitva. Jer onda kada me nitko ne čuje onu pjesmu prvu što smo slušali, postoji neko ko čuje. Kada nitko ne vidi, postoji neko ko vidi. I sveci su bili svjedoci nade kroz molitvu. Navešću vam primjer jednoga kardinala vijetnamskog. Ne znamo što ja to dobro izgovorit. Nguyen Van Thuan, tako nekako. Nebitno. On je bio u Vijetnamu u zatvoru 13 godina. Od toga 9 godina u samici. 9 godina u samici. 13 godina u zatvoru. Znate što je on uspio napraviti u tom zatvoru? Molitvenu zajednicu. U tom istom zatvoru u kojem je proveo 13 godina, ljudi su njemu pisali pisma. I to je objavljeno. Ako se ne varam, pisma nade, tako nešto u vezi nade. Ima u KS-u kupiti. I on je neumorno njima odgovarao na pisma, tješio, hrabri. On koji je u zatvoru u samici 9 godina, koji možda sam treba utjehu, on je bio taj koji je tješio. Znate šta je radio u zatvoru? Slavio misu. Znate kako je slavio misu? Na dlanu ruke. Dlan njegove ruke je bio oltar. Dlan ruke mu je bio oltar. Dakle, sjetimo sad oni riječi, u dlanove sam te urezao. Dakle, ovdje gdje je najveći splet živaca i kad dirneš, kako osjećaš, kad bi neko prerezao, kako boli. Jel? Kako te je Bog zapravo urezao u svoju bol, u svoju patnju. I to je njegov bio oltar. Znači, stavio bi komad kruha, vina malo, ima kap vode i slavio misu. A znate šta mu je bilo svetohranilište? Bože, snalazio se čovjek, mojte se sad sablazniti. Kutija cigara. To mu je bilo svetohranilište. Znači, ono što bi ostalo od tijela Kristova, on bi čuvao da ima za osobno oklanjanje. On bi čuvao da ima za osobno oklanjanje. Ja, ono, to je čudesno. Baš, ja.
To čovjeku budi nadu za život. Znači ti koji si u samici, koji Bože, mogao je se ubiti. Ali ne, on je bio svjedok života, svjedok nade. Kako moćno. Kako moćno. I on priča o molitvi. On imao krizu molitve. Znate, mi kad molimo, mi volimo moliti svojim riječima. I to vidim nekako u zadnje vrijeme da sve više ljudi koristi takvu vrstu osobne molitve. Jednu intimniju vrstu, ne ono čisto nabrajanje, jel? Nego baš, evo Isuse, što želiš od mene? Isuse, hvala ti. Isuse, hvala ti za moju obitelj, tako dalje. Ja. Međutim, on kaže, što je vjerujem iskustvo svakog od nas, da čovjek dođe nekad u krizu takve molitve. I šta bi, kaže, meni pomagalo? Šta je meni bilo tada utočište? To su bile molitve crkve, liturgijske molitve. Znači ovo što Oče naš, Zdrav Mario, slava Otcu. Pa onda dijelovi neki iz mise, iz misala, što bi znao na pamet. Marijanske molitve. One što bi mi recitirali, što bi nas učili za prvu priče, za krizmu i tako dalje, što bi nas majka učila u kući. Ili baba, šta ja znam. One molitve koje mi obično podcijenimo. Znači, kad dođe kriza, a dođe kriza uvijek, nemoj stati. Ne smijem stati. Ma reci Oče naš, reci slava Otcu, reci Isuse hvala ti, reci Isuse oprosti mi, ali samo nek nešto izađe iz naših usta, da ne izgubimo kontinuitet. To je žila kucavica, to je naše srce, sveta misa. Danas je naš Fraslavak ovaj, kad je bio, govorio, kad bi nestalo mise, to bi bio smak svijeta. Pa zamislimo mi koga mi sve prikazujemo u našoj misi. Mi kad slavimo misu, pa ne slavimo je samo za sebe. Mi kad slavimo misu, molimo, kaže u četvrtoj euharistijskoj molitvi, i za one koji te traže iskrena srca, za svakoga. Ne samo za papu Franju i biskupa Ratka i za pokojne, nego za sviju. Postanimo toga uistinu svjesni. Još jedan svjedok kojega bih spomenuo, svjedok nade, meni posebno drag jer je vezan uz moje jedno životno iskustvo, to bio pokojni fra Slavko. Pokojni Fraslavko je umro 2000. godine, ja sam bio tada 8. razred. Padala je kiša, tmurno, baš je tmurno. I sad su trebali pričati djeca iz Majičnog sela. Jedna cura kaže, dragi Fraslavko, da nije bilo tebe, mi danas ne bi znali šta je Nutella. Da nije bilo tebe, mi ne bi znali šta je Nutella. Nutella. Ima ono, možda da vam približim, Sars, buđav lebac, pa kad pjeva Nutella. E. To. Šta bi bilo s tom djecom? Milosrdni otac. Ali kako je nastao milosrdni otac? Nastao je u molitvi. U njegovoj molitvi, svakodnevno. U traženju nadahnuća. I zato su mu momci dolazili. Fraslavko, možeš li šta za nas učiniti? Ma mogu. I nastala je zajednica. Kad je ona to rekla, ja samo što sam mogao učiniti, brizim tu plać. Ja sam tog Slavka vidio jednom u životu do tada, ali dobro se sjećam kako sam se raskrivio. Ono. I sjećam se toga, to mi je, znate ono, kad vam se nešto ureže, e to je to. Zapamtili smo evanđelje od prošle nedjelje, sad od ove nedjelje, kako je bilo
o molitvi, kako treba neprestano moliti, onda Isus navodi onu prispodobu, onom nemilosrdnom sucu i o Bogu. I onda kasnije hoće li naći vjere na zemlji kad se vrati. Kako je to povezano? Molitva, pitanje vjere i usred toga stoji onaj odlomak u konkretnom životnom primjeru. Jer mi često pomislimo da Bog kasni. A zapravo onda u onom odlomku on govori da hita žurno. Pa ako se vama čini da kasni, on je tu. I vjerujem da smo se svi uvjerili u svom životu kad smo tražili iskreno Isusa. Da smo dobili puno više, puno svetije, puno plemenitije od onoga što smo možda mi nekad sebično tražili. Možda je nama falilo strpljivosti. A možda je ono trpljenje, koje smo doživjeli i živimo i dalje na tom putu. Možda upravo to trpljenje nas čini čovječnima, nas čini sličnima Isusu. Jer zbog one spomenute strukture grijeha, zbog stanja, naša nada, naša vjera, naša ljubav, uvijek je trpeća, ali ne treba se toga bojati, jer nas to čini Božjima. Ja vam zahvaljujem na pozornosti. Ako imate, evo, ne znam kakav je običaj, neka interakcija ili nešto, ako neko ima svoje svjedočanstvo, zahvaljujemo fra Antoniju. Zamolio bih sad sestre Ramljak da zapjevaju jednu pjesmu, a od vas bih stvarno volio kad biste se odvažili i postavili koje pitanje. Evo, dok bude trajala pjesma, imate 2-3 minute razmisliti, smisliti, nešto reći, podijeliti neko svoje iskustvo, svjedočanstvo ili postaviti neko pitanje fra Antoniju. A do tada, sestre Ramljak, izvolite.
Zahvaljujemo sestrama Ramlja, Ani Mariji i Dari. Mama i tata možete biti ponosni na čerpce. Je li netko ima hrabrosti nešto pitati, nadodati, reći, pridodati, prinijeti, oduzeti, nadopuniti, ispuniti, prisloniti? Nemojte svi odjednom polako, čovječe. Ništa, Frantonio, čini se da si bio baš jasan. Kristalno jasan. Hvala još jednome Fra Antoniju što je izdvojio vremena, što se spremio i što je uistinu pokušao razlomiti ovu tešku temu. Sam je rekao na početku da je teška tema i zahtjevna i vjerujem da će svatko večeras moći ponijeti nešto za sebe. Biću kratak, imam 4 obavijesti. Prva obavijest je...